božićna čestitka kardinalu Josipu Bozaniću. Kardinale Josipe Bozaniću, s tugom i ogorčenjem pratimo te zadnjih 10 godina, ne vjerujući vlastitim očima da radiš sve u korist štete ovoga naroda. Međutim, ti si zadnjim svojim istupima, porukama i djelovanjem prevršio sve što smo i u najružnijem snu mogli vidjeti. Do krajnosti si se odmetnuo, potpuno si pao u ponor laži. Umjesto da ostaneš s nama griješnicima i da se boriš za istinu u ovim jezivim posljednjim ili pretposljednjim vremenima, ti si se pridružio odmetničkoj ludoj bandi najgorih ubojica u povijesti ljudskog roda. Ti si, kardinale, od sebe napravio pastira koji svoje stado izručuje vučjem čoporu. Učesnik si u zločinu nesagledivih razmjera, u patnji i proljevanju krvi nevinih. Sad, kad je pala prva crta obrane, obmanuli ste roditelje, bake i djedove. Cilj su djeca! Izravan cilj su djeca! A znaš da je bolje da se nije ni rodio onaj tko naudi malenima? Tako je! Tako je! Izdaja! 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 Zar zbilja ne strijepiš? Zar si nesvjestan situacije? Kukavni čovječe! Ne boj se soja, delte i omikrona, kardinale, boj se alfe i omege! Kardinale Bozaniću, tebi je puno dato, pa će se od tebe puno i tražiti. Dužan si bio razotkrivati dijela mraka, a ti si se priklonio i poklonio vrhovništvu. Pristao si na suradnju, na pakleni komplot protiv cijelog čovječanstva. Zar se zbilja Boga ne bojiš? Isus je rekao, da, neka vam bude za da, ne za ne, a ti izvrćeš svoje vlastite riječi. Ne znamo čime su te ucijenili, ali ja o tebi zbog ove sablazni nad sablaznima.